Spora, ali ne prekinuta agonija Slavonskog Broda i okolnih sela nastavlja se. Područje odvojeno od rata širokom rijekom ostaje omiljenom metom prekosavskog četničkog topništva te trpi nove žrtve i razaranja. Kratkotrajno prijepodnevno zatišje u Slavonskom Brodu nestalo je u snažnim eksplozijama topovskih projektila koji su oko 11 sati odjeknuli u gradu. Potom je uslijedilo višesatno izmjenjivanje kratkih stanki i topničkih plotuna, koji su ispaljivani najviše na središte grada, ali i prigradska naselja. I opet ljudske žrtve. Jedna osoba je poginula, a 3 je ranjeno. U ovom sve više razrušenom gradu, ako se preživi, živi se od eksplozije do eksplozije. Sve je podređeno planu četničkih topnika iz uporišta u Bosanskoj Posavini. Slavonski Brod je već danima sablasno pustih ulica. U nekad najprometnijim dijelovima grada sve više je stakla i ruševina. Ljudi tek nemoćno obilaze porušena mjesta. Pa ipak, koliko god se činilo da je život iz grada nestao, u bolnici liječnike i medicinsko osoblje ni najjači napadi ne mogu spriječiti u spašavanju života ranjenika koji i danas stižu iz Brodske i Bosanske Posavine. U vrijeme topničkih napada pune ruke posla imaju i vatrogasci. I danas su zapaljive fosforne granate izazvale 3 požara koji su vrlo brzo lokalizirani. Brojni nepoznati heroji i dalje pred moćnim topništvom spašavaju grad u kojeg malobrojni dolaze jer opasna neizvjesnost prati i najkraći boravak u Slavonskom Brodu.